Naše kandidatkinje su se okupile još početkom maja ovdje u Bihaću, gdje su započele sa televizijskim snimanjima, ali i velikim pripremama za ovo veliko gala veče. Vi ste sjajna publika, moram priznati, znate kada plješćete. A Bihać se pokazao kao odličan domaćin našim kandidatkinjama. Od 23 djevojke, samo dvije su Bišćanke, a većini ostalih djevojaka ovo je prvi put da su u ovom divnom gradu. A da je Bihać zaista prekrasan grad i pravi domaćin, to će se upravo sada uvjeriti i naši gledalci. Evo nas uživo sa prekrasnog gradskog trga u Bihaću ispred ove lijepe fontane i nadam se da ste se ponovo uvjerili koliko je Bihać lijep grad i da je Una zaista jedna jedina. Nakon Sarajeva, Bihać je prvi put domaćin velikog finala izbora za Miss Bosne i Hercegovine. Već na početku ovog našeg druženja rekli smo da se ovogodišnji izbor održava na gradskom trgu, čija obnova je završena prije nekoliko dana. Pored trga u Bihaću se svaki dan nešto gradi i obnavlja. A glavni krivac za to je gradonačelnik Bihaća, gospodin Hamdija Lipovača. Dobro večer. Dobro večer vama, dobro večer Bihać, dobro večer Bosna i Hercegovina. Večeras je sva ljepota Bosne i Hercegovine, ljepotice Bosanke i Hercegovke, stopile su se sa ljepotom moga grada, mojih sugrađana i najljepše rijeke Une. Ja sam siguran da će večeras pobijediti Bosna i Hercegovina. Pozivam sve da glasaju za svoje favorite, a koristim ovu priliku da nakon godinu dana rada u ime građana Bihaća otvoreno i jasno, svečano otvorim i proglasim otvorenim trg, novi trg i pješačku zonu i to poklonim svojim sugrađanima, obećavajući, ispunjavajući bolji Bihać. Čestitke vama i građanima Bihaća, a mi idemo dalje s programom.